Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rješavamo zadatak iz trigonometrije. Ako imamo da je tangens od x jednako m, koliko je onda kosinus od 2x? Kako mi kosinus od 2x možemo da napišemo? To je kosinus dvostoku googla i mi možemo da ga napišemo kao kosinus na kvadrat x minus sinus na kvadrat x po formuli za kosinus dvostoku googla. E sad ovdje imamo kosinus i sinus, najvjerojatnije ćemo do kraja zadatka jedan da izrazimo preko drugog. Šta nam je lakše? Ovdje imamo u zadatku da nam je dat tangens, a mi možemo da nađemo kosinus preko tangensa. Postoji ona formula da je tangens na kvadrat x jednako 1 kroz kosinus na kvadrat x minus 1, drugim rečima ako ovu jedinicu prebacimo ovdje ispostavit će se da je 1 kroz kosinus na x jednako tangens na x plus 1 ajmo odavde da izrazimo tangens kad imamo ovo tangens na x plus 1 to možemo da napišemo da je isto to pa kroz 1 i sad možemo da oprnemo celu jednačinu znači oprnemo ovaj razlomak ovo što je gore pišem dole ali to ću morati da uradim i sa desne strane znači sad ovo pišem da je kosinus na kvadrat x kroz 1 i ovo isto obranim da je jednako 1 kroz tangens na kvadrat x plus 1. Sad ovo kroz 1 nema potreba se piše. I onda se ispostavi da je nama kosinus na kvadrat x zapravo jednako 1 kroz tangens na kvadrat x plus 1. Ajmo da se vratimo sad ovde na ovu jednakost, pošto je potrebno da nađemo kosinus od 2x, Kosinus na kvadrat x ćemo da prepišemo a ovaj sinus na kvadrat x ćemo da nekako raspišemo da od sinusa dobijemo kosinus. Pa imamo onu glavnu formulu u trigonometriji da je sinus na kvadrat x plus kosinus na kvadrat x jednako 1. Drugim rečima, sinus na kvadrat x će biti jednako 1 minus kosinus na kvadrat x. Sad to kad pomnožimo sa minus 1, dakle minus sinus na kvadrat x će biti jednako samo ovo, opravljamo znake, znači bit će minus 1 plus kosinus na kvadrat x i umjesto ovog minus sinus na kvadrat x pisat ćemo minus 1 plus kosinus na kvadrat x odnosno to je dalje jednako kosinus na kvadrat x i kosinus na kvadrat x to je 2 kosinusa na kvadrat x i minus 1 e sad ću umjesto ovog kosinus na kvadrat x da ubacim ovo ovdje što smo sračunali znači to će dalje biti jednako 2 puta 1 kroz tangens na kvadrat x plus 1 Minus 1. Dobro, ovu dvojku radi olakšanja mogu da prebacimo ovde gore. Ovu jedinicu ću da napišem kao 1 kroz 1 i proširivat ću ovaj drugi razlomak sa tangens na kvadrat x plus 1 da bismo ih doveli na zajednički. Znači to će dalje biti jednako 2 kroz tangens na kvadrat x plus 1 minus tangens na kvadrat x plus 1 kroz tangens na kvadrat x plus 1 pa sve to dovedemo na istu zajedničku razlomačku crtu, dakle to će biti tangens na kvadrat x plus 1, a gore ćemo imati 2 minus, ovaj minus će promeniti svima ovdje gore znak, znači to će biti tangens na kvadrat x minus 1, odnosno to je dalje jednako, 2 minus 1 će biti 1, i ovaj minus tangens na kvadrat x prepišemo, a ovo dole recimo možemo da opramemo, da ga napišemo kao 1 plus tangens na kvadrat x i sad samo izvršimo zamenu. Umjesto tangens na kvadrat x pisat ćemo m na kvadrat, pošto ako je tangens x jednako m, onda je tangens na kvadrat od x jednako m na kvadrat. Znači to ćemo pisati kao 1 minus m na kvadrat kroz 1 plus m na kvadrat, to je jednako kosinus 2x. Dobili smo rješenje, odnosno od ovih ponuđenih rješenja to je ovo pod e. Ovaj zadatak je mogao da se uradi i na drugi način, tako što uzmemo da je kosinus 2x jednak kosinus na kvadrat x minus sinus na kvadrat x, pa ovde se potrudimo da dobijemo tangense. Kako ja mogu da dobijem tangense? Pa tako što ću ovo, ovo je da kažem to pa kroz 1. Tako što ću i gornji deo iznad razdomačke crti i donji da podelim sa kosinus na kvadrat x i šta bismo dobili? Dobili bismo da je kosinus 2x jednako kosinus na kvadrat x minus sinus na kvadrat x kroz kosinus na kvadrat x, a dole ćemo imati 1 kroz kosinus na kvadrat x, znači podelili smo sa kosinus na kvadrat x i gore i dole. E sad ovde razdvijamo na dva razlomka, kosinus na kvadrat x kroz kosinus na kvadrat x, to će biti 1, minus, a ovdje ćemo imati sinus na kvadrat x kroz kosinus na kvadrat x, to će biti tangens na kvadrat x, a dole imamo 1 kroz kosinus na kvadrat x. A šta je 1 kroz kosinus na kvadrat x? Evo ga, to je ovo ovdje. Znači 1 kroz kosinus na kvadrat x je tangens na kvadrat x plus 1, ili 1 plus tangens na kvadrat x. Znači ovo je ovdje jednako 1 plus tangens na kvadrat x, pa ćemo samo to ovdje da upišemo i onda samo zamenimo, pošto imamo da je tangens na kvadrat x m na kvadrat, znači bit će 1 minus m na kvadrat, kroz 1 plus m na kvadrat dobili smo ovaj zadatak rešeni na drugi način. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav sve najbolje.